Vukovarska gimnazija stajala je na brijegu iznad grada i bila je obojena žuto. Zato je nalikovala na svjetiljku koja je postavljena visoko s nekom osobitom namjerom. I doista je bila svjetiljka. Bila je naime svjetionik. Tko je god živio u Vukovaru ili je kroz njega makar samo prošao, po njoj se mora orijentirati. Po njoj su Vukovar prepoznavali. Ona je određivala mjesto toga grada u zemljopisu svijeta. Kao što se uostalom po njoj orijentirao i naš grad. U njegovoj povijesti gimnazija očito stoji kao kula svjetilja i bez nje bi grad bio zalutao. Svjetlo što se odozgo širilo nije bilo samo svjetlo znanja i učenosti. Bilo je to i vjera u ljudsku pamet, i osjećaj za pravdu, i okrenuto svijetu i njegovim vrijednostima, a najviše od svega bila je to svijest o vlastitom identitetu. Ovako je o gimnaziji pisao Pavao Pavličić, akademik i književnik, učenik gimnazije Vukovar. Poštovani i cijenjeni uzvanici, dragi učenici, cijenjeni profesori, mentori, uvaženi gosti i prijatelji naše škole. Osobita mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas na početku svečanog otvaranja 25. državnog natjecanja iz geografije za učenike osnovnih i srednjih škola. Dobrodošli u naš grad. Dobrodošli u Vukovar. Poštovani i cijenjeni gosti, u ime organizatora natjecanja pozdravljam predstavnika Ministarstva znanosti i obrazovanja Zdenku Čukelj, profesoricu, načelnicu sektora za rani, predškolski i osnovnoškolski odgoj i obrazovanje Ministarstva znanosti i obrazovanja. Pozdravljam predstavnika Agencije za odgoj i obrazovanje Ivanu Biljanu, profesoricu predstavnicu Osječke podružnice Agencije za odgoj i obrazovanje. Pozdravljam predsjednicu Državnog povjerenstva Ružicu Vuk, docenticu Sveučilišta u Zagrebu, Prirodoslovno-matematički fakultet, Geografski odsjek. Pozdravljam predsjednika Hrvatskog geografskog društva Danijela Orešića, izvanrednog profesora Sveučilišta u Zagrebu, Prirodoslovno-matematički fakultet, Geografski odsjek. Pozdravljam izaslanika župana Vukovarsko-srijemske županije, gospodina Marija Adamovića, višeg stručnog suradnika za obrazovanje. Pozdravljam i Ivanu Đurić, predstavnicu Upravnog odjela za obrazovanje, sport, mlade i demografiju. Pozdravljam zamjenika gradonačelnika grada Vukovara, gospodina Marijana Pavličeka. Pozdravljam i pročelnicu Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Vukovara, profesoricu Anu Kustura. Pozdravljam i ravnatelja škole gimnazije Vukovar, profesora Davora Šijanovića. Pozdravljam ravnatelje osnovnih i srednjih škola i ravnatelje kulturnih i javnih ustanova u gradu Vukovaru, te gvardijana Franjevačkog samostana Svetog Filipa i Jakova, fra Ivicu Jagodića. Pozdravljam i ostale prijatelje i sponzore. Također pozdravljam sve natjecatelje ovogodišnjega natjecanja. Pozivam ravnatelja škole gimnazije Vukovar, profesora Davora Šijanovića, domaćina ovogodišnjeg natjecanja, da se obrati skupu. Dobro večer svima. Dragi učenice i učenici, poštovani mentori, članovi Državnog povjerenstva, poštovani uzvanici i gosti, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime svih učenika i djelatnika gimnazije Vukovar i u svoje osobno ime. S osobitim poštovanjem pozdrav i dobrodošlice upućujem predstavnicima državnih, županijskih i gradskih institucija koji su dali potporu organizaciji ovog velikog događaja u gradu Vukovaru i koji zajedno sa nama prate i vesele se mladosti
i dječjem osmijehu na ulicama Vukovara. Pozdravljam predstavnicu Ministarstva znanosti i obrazovanja profesoricu Zdenku Čukelj, načelnicu sektora za rani predškolski i osnovnoškolski odgoj i obrazovanje. Predstavnicu Agencije za odgoj i obrazovanje, predstavnicu podružnice Osijek, višu savjetnicu profesoricu Ivanu Biljan, predsjednicu Državnog povjerenstva natjecanja iz geografije, docenticu doktoricu znanosti Ružicu Vuk, tajnicu Državnog povjerenstva natjecanja iz geografije, višu savjetnicu Agencije za odgoj i obrazovanje, podružnice Osijek, profesoricu Sonju Murčak, kao i ostale više savjetnice i savjetnike Agencije za odgoj i obrazovanje, podružnice Osijek. Pozdravljam predsjednika Hrvatskog geografskog društva Danijela Orešića, izvanrednog profesora Sveučilišta u Zagrebu, Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Geografski odsjek. I pozdravljam izaslanika župana Vukovarsko-srijemske županije, višeg stručnog suradnika za obrazovanje gospodina Marija Adamovića, predstavnicu Upravnog odjela za obrazovanje, sport, mladi i demografiju Vukovarsko-srijemske županije, gospođu Ivanu Đurić, zamjenika gradonačelnika grada Vukovara gospodina Marijana Pavličeka, pročelnicu Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Vukovara Anu Kustura. Pozdravljam ravnatelje osnovnih i srednjih škola, ravnatelje kulturnih i javnih institucija u gradu Vukovaru, te gvardijana Franjevačkog samostana Svetog Filipa i Jakova, Frejnicu Jagodića. Pozdravljam i ravnateljicu Hrvatskog doma Vukovar, gospođu Ivanku Miličić, koja uvijek ima razumijevanja za nas prosvjetare, jer je i sama dugi niz godina provela radeći u školi kao školski pedagog. Dobrodošli u grad Vukovar, sjedište Vukovarsko-srijemske županije. Dobrodošli u gimnaziju Vukovar. Uvjeren sam da je putovanje u Vukovar pobudilo dosta emocija u vama, imajući u vidu ne tako davnu prošlost stradanja Vukovara u Domovinskom ratu. Oživci su i dalje prisutni, ali Vukovar je danas moderan grad na lijepom plavom Dunavu, koji je ovih dana mjesto okupljanja natjecatelja iz svih krajeva lijepe naše. Najbolji od najboljih geografa osnovnih i srednjih škola. Gimnazija Vukovar prvi je puta domaćin državnog natjecanja iz geografije i na to smo jako ponosni. Oduševljenje i ponos time je veći, imajući u vidu uspjehe Vukovarsko-srijemske županije upravo na natjecanjima iz geografije. U školskoj godini 2016-2017 učenik gimnazije Matije Antona Reljkovića iz Vinkovaca Srećko Kajić bio je pobjednik na 14. svjetskoj geografskoj olimpijadi održanoj u Beogradu od 2. do 8. kolovoza 2017. godine, dok je 2012. godine učenik gimnazije Vukovar Dragan Jović bio član geografske olimpijske reprezentacije. Izborom gimnazije Vukovar za školu domaćina 25. državnog natjecanja iz geografije ukazana nam je čast i povjerenje, ali i priznanje školi prepoznate po kvaliteti, uspješnosti i izvrsnosti u području odgoja i obrazovanja. U svojoj 125-godišnjoj tradiciji gimnazija Vukovar iznjedrila je veliki broj intelektualaca, poznatih i priznatih znanstvenika, umjetnika i sportaša. Naš uspjeh time je veći, uzimajući u obzir činjenicu da je zgrada gimnazije prije 19 godina bila jedna velika ruševina. Početkom nastave u obnovljenoj zgradi 18. rujna 2000. godine, danas, 18 godina kasnije, možemo se pohvaliti školom koja ide u korak s vremenom, prateći sve izazove u 21. stoljeća. Nastava se odvija na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu i na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu, gdje se učenici srpske nacionalnosti školuju prema modelu A. U izuzetno bogatoj raznovrsnosti aktivnosti, projekata i programa koje škola omogućuje učenicima, različitim sadržajima kao i inovativnim metodama poučavanja, svaki učenik ima metodu pronalaska područja svog interesa. U proteklih 18 godina, kao potvrdu naših nastojanja za osiguravanje najboljih mogućih uvjeta života i rada, školi je dodijeljeno nekoliko statusa na koje smo jako ponosni. Gimnazija Vukovar danas ima status eko škole, zlatni status e-škole, Microsoft škole, škole ambasadora Europskog parlamenta i status Oracle akademije. Osim statusa eko škole, sve ostale navedene statuse stekli smo u proteklih 5 godina. Medalje i diplome s natjecanja ne brojimo, a bilo ih je puno. Za nas je veliki uspjeh što smo se vratili u svoj rodni grad te nastavili obrazovati mlade intelektualce u zgradi gimnazije koje je prekinuto od 1991. godine. Danas je gimnazija Vukovar moderna škola, otvorena za suradnju sa svima u Republici Hrvatskoj, ali i inozemstvu,
u cilju podizanja kvalitete obrazovanja, a samim time i reputacije kao škole koja je uspješna, sigurna, poticajna i pouzdana za sve učenike, roditelje i djelatnike škole. Svim učenicima osnovnih i srednjih škola pozvanim na državno natjecanje iz geografije želim puno uspjeha, ali bez obzira na rezultat, svi ste vi pobjednici, plasiravši se u najviši rang natjecanja u Republici Hrvatskoj. Kada se sve ovo završi i kada se uputite svojim kućama, želja mi je da ponesete lijepe uspomene iz našega grada heroja, grada na lijepom plavom Dunavu Vukovara. I na samom kraju, prije nego prepustim riječ našim voditeljima, Luci i Šimunu, želim se zahvaliti svim sponzorima i donatorima koji su omogućili organizaciju i provedbu ovogodišnjeg 25. državnog natjecanja iz geografije, a to su grad Vukovar, Vukovarsko-srijemska županija, Turistička zajednica Vukovarsko-srijemske županije, Plesni odjel Osnovne škole Dragutina Tadijanovića, Osnovna škola Mitnica, Adiko banka, Čazmatras Vukovar, Tiskara Borovograd, Profil Klet, Taburaški sastav Allegro, Alfa izdavačka kuća, Hrvatski Telekom, Matica Hrvatska, Gradski muzej Vukovar, Knjižare Stanek, Institut društvenih znanosti Ivo Pilar, Muzej učiteljske kulture, Vukovarski Golubići, Algebra, Studio Dea Dream Vukovar, Državni arhiv u Vukovaru, Turistička zajednica grada Vukovara, Javna vatrogasna postrojba Vukovar, Školska knjiga, Karnet, Mažoretkinje grada Vukovara, Crkva Sveti Filipa i Jakova i Hrvatski dom Vukovara. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti, a sada prepuštam riječ Luci i Šimunu i hvala puno. Zahvaljujem ravnatelju škole na ovim lijepim riječima dobrodošlice i pozivam zamjenika gradonačelnika grada Vukovara, gospodina Marijana Pavličeka, da se obrati nazočnima. Dobrodošli u grad Vukovar, dobrodošli u grad Heroj, grad koji je izuzetno ponosan na svoju burnu prošlost, grad koji još 1231. godine nosi status slobodnog kraljevskog grada, grad koji ima Nobelovca Lavoslava Ružičku, grad koji je dao izniman obol u obrani Republike Hrvatske u Domovinskom ratu. Ali grad koji je okrenut prema budućnosti, prema mladima, zato mi je velika čast što se danas upravo ovdje, što smo mi domaćini ovog 25. natjecanja iz geografije. Vjerujem da će najbolje od vas pobijediti, vjerujem da ćete u ova 3 dana uspjeti i razvedati grad Vukovar. I ono što je najbitnije, vjerujem da ćete svojim znanjem danas sutra kao budući akademski građani doprinijeti zajednici u kojoj ste odgojeni, od koje ste se obrazovali, kako bi svojim trudom, svojim znanjem donijeli bolje sutra ovoj našoj državi. Još jednom vas sve srdačno pozdravljam, dobro nam došlo. Zahvaljujem gospodinu Marijanu Pavličeku i pozivam izaslanika župana Vukovarsko-srijemske županije Marija Adamovića, višeg stručnog suradnika za obrazovanje, da se obrati nazočnima. Dobro večer svima. Ja bih vas pozdravio u ime Vukovarsko-srijemskog župana, u ime Vukovarsko-srijemske županije. Poseban pozdrav šaljem svim natjecateljima, njihovim mentorima, članovima državnog povjerenstva, kao i predstavnicima u škole domaćina gimnazije Vukovar. Natjecateljima želim zaželiti da ostvare što bolje rezultate na ponos svoje škole, svoje sredine, svoje dolaze, a svima ostalima želim da se ugodno osjećaju u našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji i našem gradu Vukovaru. Hvala vam svima. Zahvaljujem gospodinu Mariju Adamoviću i pozivam predsjednika Hrvatskog geografskog društva Danijela Orešića, izvanrednog profesora Sveučilišta u Zagrebu na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu Geografski odsjek. Dragi sudionici državnog natjecanja, mentori i učenici, dragi domaćini gimnazije Vukovar, poštovani predstavnici Vukovarsko-srijemske županije i grada Vukovara, dopustite mi da s vama svima podijelim kako je upravo predivno ovih dana biti u ulozi predsjednika Hrvatskog geografskog društva. Naime, Hrvatsko geografsko društvo ove godine u zajedništvu sa Agencijom za odgoj i obrazovanje i uz potporu Ministarstva znanosti organizira i provodi svoje 25. natjecanje iz geografije, na kojega od samog početka imamo veliki odaziv od 100 mentora i 1000 učenika iz svih krajeva Hrvatske. Ponajbolji među njima, a to ste vi kao i njihovi mentori, danas ste na 25. jubilarnom državnom natjecanju iz geografije. I to gdje? Pa eto,
na moje zadovoljstvo i na ispunjenje obećanja dugogodišnje predsjednice našeg natjecanja nakon 20 godina ponovno u Vukovaru. Ja se sjećam kako je to bilo prije 20 godina, unatoč tadašnjim težim uvjetima, pamtim zaista prekrasne trenutke i nadam se da ćete i vi isto takve lijepe uspomene ponijeti iz ovog grada i želim vam da što više tih uspomena ponesete kući kada se vratite. Želim svima dobre rezultate na ovogodišnjem natjecanju. Tradicionalno podsjećam da ste već samim plasmanom postigli da ste ušli među 20-ak najboljih u državi, te da su razlike među vama u mnogome i stvar, možda trenutne kondicije ili raspoloženja. Zato već samim sudjelovanjem, podsjećam, ostvarujete prednost pri upisu na geografske studije, bilo u Zagrebu, bilo u Zadru, ako se na to odlučite kada dođe vrijeme, a mi bi doista bili radosni i ponosni da to učinite. Zahvaljujemo se vašem trudu, usvajanju znanja i vještinja iz geografije, a učiteljima, nastavnicima, mentorima širom države koji su sudjelovali u natjecanju, kao i onima koji su danas s nama, još jednom hvala na nesebičnom trudu. Vaša krovna udruga, vaše Hrvatsko geografsko društvo, na tome vam zahvaljujem. Zahvaljujem gospodinu Danielu Orešiću i pozivam predsjednicu Državnog povjerenstva Ružicu Vuk, docenticu Sveučilišta u Zagrebu na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu, geografski odsjek. Poštovani i dragi domaćini, poštovani predstavnici županije, grada, Agencije za odgoj i obrazovanje, Ministarstva znanosti i obrazovanja, ostali uzvanici, drage natjecateljice i natjecatelji, uvažene kolegice i kolege geografi, pozdravljam vas u ime Državnog povjerenstva za natjecanje iz geografije, u svoje osobno ime i u ime profesora Curića. Od trenutka kada sam danas ušla u ovaj grad heroj, preplavljuju me sjećanja. U mislima se nizaju lica i događaji. Ispunjava me zadovoljstvo jer imam priliku opet podijeliti s vama ponos i radost. Radost jer stojim pred najboljim mladim geografima Republike Hrvatske i njihovim mentorima i ponos zbog svega što ste i što smo u proteklih 4 stoljeća ostvarili u struci, posebice na natjecanjima iz geografije na nacionalnoj i međunarodnoj razini. Kako ne bi bila ponosna ako imam priliku dijeliti s vama radost ovog pomnogoćenju povijesnog trenutka upisanoga i na slajdu ovdje na pozornici. Jedan mi je mentor nakon zatvaranja prošlogodišnjeg natjecanja u Topuskom rekao: što ste stariji, to ste emotivniji u nastupima. Slažem se s kolegom i zahvaljujem na tim riječima. To mi je i povod da misli koje želim podijeliti s vama, a da se ne ponavljam za lijepim riječima mojih prethodnika koji su vam već puno toga rekli. Dakle, to mi je povod da misli stavim na papir kako emocije ne bi blokirale i prekrile ono što vam želim reći. Što želim podijeliti s vama u ovoj posebnoj prigodi? Svakako pridružiti se rečenim čestitkama, glasno ponoviti: čestitam, radujem se, ponosim se vama geografskom mladošću, vama koji imate dovoljno geografskih znanja i vještina da vam je svijet na dlanu, a uvjerena sam istovremeno u srcu dom, zavičaj i domovina. Vaša predanost radu i učenju, vaša razina geografskih i drugih znanja i vještina kamen je temeljac i zalog sigurne i svjetle budućnosti naše geografije, uvjerena sam, i domovine. Ovo su bili misli upućene prije svega natjecateljima. Ako imam dobre informacije, trebalo bi nas biti
125 natjecatelja u dvorani, posebne pozdrave šaljemo u Crikvenicu onima koji su istovremeno na natjecanju iz povijesti, iz kemije i naravno trenutak je da se posebno obratim vama, drage kolegice i kolege, mentori. Ovih smo dana proslavili blagdan dobroga pastira. U vama gledam dobre i pouzdane pastire, vodiče u životu ovih divnih mladih ljudi. Hvala vam od srca na toj ulozi. Budite i dalje učenicima i društvenoj zajednici svojim primjerom odanosti struci, svojim uvažavanjem rada drugih, ono što je vodotoranj Vukovaru. Simbol izdržljivosti. Odoljevajte svim izazovima i ne posustajte u aktivnostima kojima promičemo obrazovnu i društvenu ulogu geografije. Iz ovog mojeg i osobnog i historijsko-geografskog uvoda jasno je, a i posebno iz riječi predsjednika Hrvatskog geografskog društva, jasno je da smo s razlogom u gradu herojima. Drugi puta u povijesti natjecanje iz geografije. Naša je želja, usudila bi se reći i pravilo, da obiđemo sve županije i sva veća mjesta, a da pri tome ne budemo dva puta u istom gradu. Samo je jedan grad zaslužio tu čast da dođemo ponovno. Dopustite kratki povijesni osvrt. Kao što je povijest hrvatskog turizma počela u Opatiji, tako je i povijest natjecanja iz geografije počela u Opatiji davne 1994. godine. Budući da je veliki dio drage nam domovine još uvijek bio okupiran, natjecanja su se održavala tamo gdje je to bilo moguće, pa je iz Opatije put nastavljen u Crikvenici, Trakošćanu, pri čemu je domaćin bila gimnazija Varaždin, zatim na Bolu i 23. a i danas je 23. travnja, 23. do 26. travnja 1998. u 3. i 4. osnovnoj školi Vukovara. Koristim priliku zahvaliti svima koji su omogućili da se u netom reintegriranom hrvatskom Podunavlju dogodi natjecanje iz geografije. Nakon toga krenuli smo preko Nove Kapele i Batrine u Šibenik, Ogulin, Kaštel Stari i trebali završiti u Vrsaru, ali kako je organizacija natjecanja veliki izazov, nismo završili u Vrsaru, uskočila je osnovna škola Jože Šurana u Višnjanu i 10. jubilarno natjecanje održali u toj školi. Nakon toga slijedile su Makarska, Biograd na moru, Osijek, Omiš i onda jedno posebno natjecanje u školi koja je imala tamo toliko klupa koliko je bilo natjecatelja, to je osnovna škola Sveti Martin na Muri. Naša draga domaćica u toj školi i danas je s nama, posebno ju pozdravljam i od srca zahvaljujem na tom izuzetno dobro organiziranom natjecanju. Iz vrta Hrvatske krenuli smo prema Primoštenu, pa došli u Vinkovce, posebno pamtimo i Vinkovce po mnogo čemu, nastavili preko Poreča u Dubrovnik, iz Dubrovnika, rekla sam na otvaranju natjecanja u kazalištu u Varaždinu, vrnula sam se Dimo, vrnula sam se kući, to mi je omogućila druga gimnazija Varaždin i kolegica koja je isto s nama u dvorani i posebno je zahvaljujem na tom fantastično organiziranom natjecanju. Srce nas je dalje vuklo prema Zadru, nakon toga Pozrnca, Đurđevačkih peski u Kalinovac, ali iz Kalinovca nismo ponijeli samo zrnca pijeska, ponijeli smo prelijepe uspomene. Elizaveta, hvala vama i cijeloj školi i svim ljudima koji su vam pomogli u toj organizaciji. Nakon Kalinovca, preko Krapinskih Toplica i Topuskoga, eto nas po drugi puta u Vukovaru. Kroz susrete i natjecanja na državnoj razini i kroz terenski izlazak imamo mogućnost razvijati
temeljne društvene vrijednosti i poslati najboljim mladim geografima poruke važnije od samoga rezultata. Dijelom se na to referirao i predsjednik Orešić, dopustite mi da ponovim, ali i da budem sasvim jasna. Rezultat je važan, ali što može biti veće od ovoga što ste već ostvarili? Neki od vas ovdje ste 8. puta, od 8 mogućnosti 8. puta. Detaljnije o tome govorit ću na zatvaranju natjecanja. Dakle, samom činjenicom da ste među 14 do 17 najbolji u Hrvatskoj, u generaciji koja broji oko 40.000 vaših vršnjaka, dovoljno govori koliko vrijedite u svojim sredinama, koliko ste važni u geografiji i u Hrvatskoj. Nadam se, kao i predsjednik Hrvatskog geografskog društva, da se prije ili kasnije vidimo na studiju geografije u Zagrebu ili u Zagrebu. Uz želju da i u srijedu na svečanom zatvaranju natjecanja vidim barem jednaki sjaj u vašim očima i ponos u očima vaših mentora, završit ću jednom osobnom porukom. Poštovane učenice i učenici, mentorice i mentori, dragi moji pupoljci geografije, u ovih sam 25 godina natjecanja iz geografije zajedno sa brojnim dragim ljudima utkala zadnji atom snage, zadnji trenutak vremena koji mi je možda još preostao u životu. Uvjerena da mogu u vašim srcima ražariti plamen ustrajnosti, odanosti, poštenja, ljubavi prema bližnjem i domovini. Došli smo u Vukovar proslaviti vaše geografske rezultate, ali došli smo i reći hvala Vukovarkama i Vukovarcima za sve što su utkali u slobodu, neovisnost i suverenost lijepe naše domovine. Vukovar je na oltar domovine položio najviše što se moglo dati. Hvala vam svima što ste mi svjedoci da te žrtve nisu bile uzaludne. Hvala. Zahvaljujem predsjednici Državnog povjerenstva na ovim lijepim riječima i pozivam predstavnika Agencije za odgoj i obrazovanje Ivanu Biljan, profesoricu, predstavnicu Osječke podružnice Agencije za odgoj i obrazovanje. Dragi učenici, poštovani mentori i mentorice, cijenjeni i uvaženi članovi Državnog povjerenstva i svi uvaženi uzvanici na ovom svečanom otvorenju. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime ravnateljice Agencije za odgoj i obrazovanje Jadranke Žarković-Pečenković i svih radnika Agencije koji danas nisu bili u prilici biti ovdje s vama, a puno truda i zalaganja su uložili u organizaciju ovoga natjecanja i naravno i svoje osobne ime. Zadovoljstvo mi je nazočiti svečanom otvorenju državnog natjecanja iz geografije koje ove godine ugostila Gimnazija Vukovar. Stoga još jednom koristim priliku zahvaljati svim odgojno-obrazovnim radnicima gimnazije na čelu sa gospodinom ravnateljem Davorom Šijanovićem. A posebno mi je čast biti s najboljima od najboljih učenicima pozvanih iz 115 osnovnih škola i 118 škola i sad kako čujem od prethodnika 125 učenika koji su na školskoj i županijskoj razini pokazali najbolje znanje iz geografije. To je posebna čast i zadovoljstvo, isto tako još jednom zahvaljujem i njihovim mentorima. U suvremenom svijetu u kojem je samo promjena stalna, događaju se različite promjene koje nisu u skladu sa prirodnim pojavama. Stoga je održivi razvoj itekako poznati te izazove i probleme suočiti i nemoguće u stvari prepoznati bez poznavanja geografije. Pitanje održivog razvoja je svakako u rukama svih vas, posebno mentora koji su pobudili kod vas interes za svijet i proučavanje svijeta i vašeg mjesta u svijetu. Znači, najveća vrijednost učenja geografije upravo u tome. Geografija pruža vještine i znanja koje omogućuju spoznavanje onoga što je najvažnije, a to da nađemo odnos prema sebi, prema drugima i prema prirodi. Nadam se da ćete kroz ova 3 dana upoznati ljepotu grada Vukovara i upoznati sve ono što pruža Vukovarsko-srijemska županija.
Ali geografija, upravo i znanje i mišljenje koje dobivate iz geografija, doprinosi spoznavanju važnosti identiteta u globaliziranom društvu, te djelovati na uočavanju i promicanju lokalnog, regionalnog i nacionalnog identiteta uz poštovanje različitosti. Ovdje smo s učenicima koji su posebno motivirani od svojih mentora za usvajanje znanja iz geografije, stoga vjerujem spremni i na aktivno sudjelovanje u oblikovanju budućnosti. Najveća vrijednost je upravo u tome da kod učenika pobudimo interes za aktivno uključivanje u izgradnju budućnosti, ali i kvalitetnije sadašnjosti Hrvatske, Europe i svijeta. Nadam se da će ova 3 dana i dalje produbiti vašu motiviranost da doprinosite kvaliteti sadašnjosti i gradnji budućnosti. Vjerujem da ćete u svojim sredinama govoriti o bogatstvu ovoga grada i ove županije, kao što su svi prethodnici rekli. Zahvaljujem još jednom svima koji ste se uključili u organizaciju ovog natjecanja. Zahvaljujem predstavnici Osječke podružnice profesorici Ivani Biljan, koja nam se obratila u ime Agencije za odgoj i obrazovanje, te pozivam predstavnicu Ministarstva znanosti i obrazovanja Zdenku Čukelj, načelnicu sektora za rani, predškolski i osnovnoškolski odgoj i obrazovanje Ministarstva znanosti i obrazovanja. Drage učenice i učenici, poštovani mentori i mentorice, domaćini, članovi povjerenstva. Čast mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti na ovom jubilarnom 25. susretu geografa. Zadovoljstvo mi je tim veće što smo u Vukovaru. Žao mi je jedino što natjecanje nije počelo jučer, jer jučer je bio dan planeta Zemlje. Geografija je Zemlja. Vukovar je jedna točka na toj našoj planeti. Jedna točka koja znači cijelu planetu za ovu našu Hrvatsku državu, koja je dokazala da iz pepela može nastati ponovno grad. Grad koji će na obalama Dunava pronositi istinu o jednom narodu, o hrvatskom narodu, njegovoj prošlosti i sadašnjosti i budućnosti. Ono što me raduje kad dolazim svaki puta ponovno u Vukovar, to jest da vidim da taj Vukovar ima svoju budućnost, da u njemu žive mladi, da je lokalna zajednica prepoznala vrijednost i važnost mlade generacije i treba znati da trebamo cijeniti i voljeti ono što imamo. Putujući i ovim na državna natjecanja na koja su neki od vas išli po 8 puta, imali ste priliku upoznati svaki puta dijelić lijepe naše. Ne možemo upoznati srce i dušu kraja ako ne dođemo u njega. Nikakve 3D tehnologije ne mogu zamijeniti nam izvornu stvarnost. Zato želim vama, učenicima, da upoznajete svijet i naš planet tamo gdje se on nalazi. A učiteljima, nastavnicima, njihovim mentorima, da ih i dalje poučavaju što za nas ljude znači život na jedinoj planeti koju imamo i u gradovima kao što je Vukovar, jedan jedini u svijetu. Hvala vam svima i želim vam puno uspjeha na natjecanju. Zahvaljujem profesorici Zdenki Čukelj koja nas je pozdravila u ime Ministarstva znanosti i obrazovanja, a mi nastavljamo s programom. Zbor Gimnazije Vukovar izvješće pjesmu Dajem ti srce. Pjevat ću ti pjesmu zemlju moja, ova će ti pjesma reći sve. Rodila sam tebi sina, isto ko što
Zahvaljujem zboru Gimnazije Vukovar. A sada slijedi nastup dječjeg zbora Vukovarski golubići koji će otpjevati pjesmu Vukovar u srcu mom s novoga CD-a nominiranog za nagradu Porin pod ravnanjem Dubravke Lenac. Široko strana mece, gdje tvrdo se
je središte Vukovarsko-srijemske županije od 1745. godine, kada je u ime carice i kraljice Marije Terezije grof Ljudevit Patačić proglasio 11. studenoga 1745. godine obnovu županije Srijemske. Godine 1990. nakon demokratskih izbora u Hrvatskoj, povratak županijskog ustroja propisao je Božićni ustav iz 1990. godine. Zakonom o područjima županija, gradova i općina, izglasanim 18. prosinca 1992. uspostavljen je ustroj od 21 jedinice regionalne uprave i samouprave. Konstituirana je tada i najistočnija hrvatska županija, Vukovarsko-srijemska. Vukovarsko-srijemska županija obiluje kulturnim manifestacijama kao što su Vukovarsko-lutkarsko proljeće, festival glumca, Vinkovačke jeseni, Vinkovuna u Čedoru i druge. Na ovim prostorima njegovala se kulturna tradicija i narodni običaji. Poslušajmo sada pjesmu Jesam li u Vukovaru u izvedbi tamburaškog sastava Allegro. Moj dom na kraju srca, a srce na kraju grada, tamo je ona kuća, povratku se nada. Tamo je ona kuća, što povratku se nada. Jesam li u Vukovaru, i u Dunav kroz Zagreb teče, gdje svoju čašu tuge ispijam svaku večer. Jesam li u Vukovaru, i u Dunav kroz Zagreb teče, gdje svoju čašu tuge ispijam svaku večer. Moj dom na pragu duše, a duša dole od tuge. Ja sam povratak sjanja i nemam snove druge. Ja sam povratak sjanja i nemam snove druge. Jesam li u Vukovaru, i u Dunav kroz Zagreb teče, gdje svoju čašu tuge ispijam svaku večer. Jesam li u Vukovaru, i u Dunav kroz Zagreb teče, gdje svoju čašu tuge ispijam svaku večer. Moj dom na pragu nade, a nada na kraju svijeta. Onaj ko tu ne spada, samo me sebi smeta. Onaj ko tu ne spada, samo me sebi smeta. Jesam li u Vukovaru, i u Dunav kroz Zagreb teče, gdje svoju čašu tuge ispijam svaku večer. Jesam li u Vukovaru, i u Dunav kroz Zagreb teče, gdje svoju čašu tuge ispijam svaku večer. Gdje svoju čašu tuge ispijam svaku. Ženska pjevačka skupina Gimnazije Vukovar njeguje tradicionalnu pjesmu ovoga kraja. Otpjevat će pjesmu U san mi dođu tambure uz tamburašku pratnju tamburaškog sastava Allegro koji djeluje u sastavu Hrvatskog kulturno-glazbenog društva Dunav Vukovar.
odjela osnovne škole Dragutina Tadijanovića sudionice ovogodišnjeg državnog natjecanja s koreografijom Djevojčice putuju svijetom.
Zahvaljujem učenicama plesnog odjela osnovne škole Dragutina Tadijanovića i pozivam dramsko-recitatorsku skupinu Gimnazije Vukovar Sunčani grad koji će izvesti glazbeno-scenski prikaz priče iz moga grada. Kakav sam ja to uzio sada? Kakav mi je to svario daja? Ko da bistra vodica ponira. Slavanu san da umire. Djedovino pravo, zemljo kućo, Bože moj rođeni. Mladi mjeseče, ti si u mene. Možda čuvaš ptice. Osjećam. Ruši se vinograd i tavanice. Sve pada na ovo. Lice moje i tvoje, ti crnice. Sada idu 20.000 istrgnutih iz korijena. I sada idu 20.000 istrgnutih iz korijena. I sada idu 20.000 istrgnutih iz korijena. Okreću se prema zapadu, gdje u nebo raste Hrvatska. Vukovaru, grade na Dunavu, nagledaš se na tu vodu plavu, a najviše kad zora osvane. Sve bi dao da u tebi živim, da se tebi i Dunavu divim. Kraj Dunava, toga plavog diva, gdje se Vuka u njeg uliva, stoji grad. Vukovar! Gori grad! Vukovar! Brani se grad! Vukovar! Vukovar je srušen! Stari grad Hrvatski i djeca su zarobljena. I stane odmah! U tamu ropstva vode ih s mamom. I bez mame. Nema tati. O sveti Bono, zaštitniče djece, zašto si nas iznevjerio? Crkva je njema, sveto bore nema. Bacili ga u tamnicu, a još ne zvone zvona. Tko će ih pokrenuti? Svijet je čuo za Vukovar. O kako da u tebe stane i moj veliki strah. I sada idu, i sada idu, i sada idu. 20.000 Sada idu, iz korijena. sada idu. 20.000 istrgnutih iz korijena. 20.000 istrgnutih iz korijena. Iz veka Storička. Iz Vasa. Iz Kokina, iz Moskve, iz Bogdanovaca, iz Lipovače, Lipovca. Odajte se čovječe! Došli smo u neki novi svijet. Ne tirajte me, molim vas da vam pišem o tome. Neću reći da ne volim ovaj grad. Znam ga godinama. Nekad sam istim ovim ulicama podala sretna i brala zvijezde. Nekad sam se smijala u zalazak sunca. Sada mi se čini da je sve to izgubljeno. Da toga nema. Nemam snage veličati ovaj gradić s božanstvenim zvonikom. Da moje srce plače. Tiho jeca za srušenim stupom moje katedrale. A o čemu da uopće piše? Jedino o povratku. Zar ne čujete? Kada mi svaka ulica dovikuje: dođi, vrati se, vrati se! Ovo je moj grad! Svako je stablo nježan dodir mojih lanova upamtilo. Ovo je moj grad. Tijelo ste moj problem, ali samo ste tijelo.
ovo je najtvrđi od sviju gradova. Takvih bedema da ih nikakva sulica ne može probiti. Ima koliko napadači bili srčani, sustaće pod kišom krkotina svoga vlastitog oružja koje se visoko na kulama lama. Ima koliko bili ustrajni, obeshrabrit će ih smijeh sa zidina. Ima koliko se nadali, skupit će jednoga dana preostale čete, da zauvijek pođu. Crne vrane pobjegle iz grada, ni obale Dunava, ni polja Sotina, zadržala ih nisu, ne čuju se ni vrane ni djeca, a grad djeca, pijuću granate iznad crkve, bez tornja, iznad gimnazije. Sada idu 20.000 iskrnutih iz korijena. Iz korijena, iz korijena! Iz korijena! Netko ponese jabu. Netko krvavo srce iz ove ravnice, pune ploda, roda zemaljskog ljudskog. Zrelo! Ponesi i ti. Ponesi makar stručak, makar crveno. Krvavo! U žutom žitu ubrano. Za mene! Tebe, sebe, a Mi smo podnijeli slike što su srušile sve bajke. I nemojte nam više pričati karti o zmajevima. Jer mi smo upoznali jednoglave mišeglave zmajeve. Oni ne kucaju na vrata i ne viču otvorite vrata, carevići. Oni samo riknu vatru i gotovo. Ode kuća, ode zvonik, za čas prašina, dim. I zmaja nestane, a ti onda vidiš ostatak bajke, preobraženu stvarnost. I zmajeve migove mi smo upoznali. Oni su gradu darivali krmače debele teške. Pa kad rogu na kuću, ne ostane temelja. Pamtite našu bajku o velikom junaku. Ko nije plakao. Hrabro dočekao unik čelične cijevi, koja je zemaljski ukljuva u njegovu sobu. I umre mladi Vukovarac. Za slobodu svoga grada. On je veliki izrastao. Veći od Amerike, veći od Europe. Jer je svaki dan slušao kantatu Topova i Kuge Webera. Bojao toga. Neka se zna da je on u gradu na Dunavu izrastao u velikog junaka, a imao samo 20 mjeseci. 5 godina. Ma koliki bi junak bio mladi Vukovarac, da je doživao još godinu dana, da je bar doživao 7 lijepih dugih godina. Europo, hej! Svijet je ponjava suknju, široku kao Slavonija. Umjesto kruha, komad tuge. I stada straha istjeran iz podruma. Za pogled, ravnicu zatrpa, a suzu vodoranicu sakrila. I samo joj je magla pomagala, dok je molitvu u krunicu slagala. Križa kupi čašku, sveti stanico, počune stare i nove. Svoje igračke i lutke djetinjstva svoga. I život bi dala da starcima ruke ne drhte kad srcem plaču. Ali ja bih ti život dala da te ne molim za mir. Ruše nam kuće, ruše oltare. Svetinje nam ruše stare. Srce kucaj, Za hrvatski sveti dom. Jedno stablo polje naslonjeno na svoju sjenku čeka. Što će se dogoditi gnjezdima ptica ako izgube svoju granatu kroz? Majko, zar danas ti se drijeva? Majko, zar vatre više nema? Majko, otvori vrata milom sinu svom. Majko, ja vraćam se domu tvom. I sada stižu 20.000
zna, lako će shvatiti po čemu je Vukovar izuzetan i zašto je zaslužio pozornost, pa i divljenje. To neprestano kročenje najtežim putem krije u sebi neku osobitu poruku. Znala sam da Vukovar ne čini Vukovarom ono što se na snimkama vidi, nego ono nešto što je nevidljivo. A upravo to nevidljivo mora se obnoviti ako želimo da Vukovar živi. Grade! O tebi govore da si mlad. O tebi govore da si lijep. O tebi pričaju da si vedar. O tebi pričaju da si snažan. Traži lijep za Vukovar! Činjenica da Vukovar leži na dvije rijeke, Vuki i Dunavu, nipošto nije samo zemljopisni podatak, jer te su dvije rijeke međusobno toliko različite da u tome ima nečega simboličnog. U Vukovaru su prostor otimali od Vuke. Vuka je mali, spori ravničarski vodotok, kratka, jednostavna i bez iznenađenja. Ona je ono najmanje što jedna rijeka uopće može biti, kao što je Dunav ono najviše. Vuka je dakle davala prirodnu, a Dunav duhovnu ljepotu. Zbog Vuke će Vukovar uvijek biti povezan s onim slavonskim krajolikom. Zbog Dunava on će uvijek biti dio svijeta. Da, drugima dio svijeta, a Vukovarcima dragi putak, ponos županije. Pozivam mažoretkinje grada Vukovara. Zahvaljujem mažoretkinjama grada Vukovara. Učenici gimnazije Vukovar polučili su izvrsne rezultate na državnom natjecanju iz geografije. Ostvarili su 4 druga mjesta, a bivši učenik gimnazije Vukovar, Dragan Jović, magistar edukacije i geografije, danas učitelj geografije, osim što je ostvario 2 druga i 1 četvrto mjesto na državnom natjecanju, sudjelovao je i na olimpijadi kao dio tima na olimpijskom natjecanju iz geografije. Pozivam te da svečano otvori ovogodišnje državno natjecanje iz geografije.
iznimna mi je čast pozdraviti vas ovdje s ovoga mjesta. Još prije točno 6 godina sam bio u poziciji vas učenika kao predstavnik gimnazije Vukovar na državnom natjecanju. Ovo 25. natjecanje sada dočekao sam kao magistar edukacije, geografije, odnosno kao učitelj, kao jedan od vas mentora. U budućnosti valjda i s učenikom na državnom, za sada smo stali na školskom. Moja ljubav prema geografiji razvijala se još od prvog kontakta s njom u 5. razredu osnovne škole, razvijala se kroz natjecanja, redovnu i dodatnu nastavu, a evo sada nakon uspješno završenog studija, radom u 2 osnovne škole, trudim se prenijeti tu ljubav barem dijelom na svoje učenike. Želim vam svima puno sreće u ovom natjecanju i da u budućnosti, bavili se vi geografijom ili bilo kojim drugim zanimanjem, nastavite ju voljeti i promicati ju u svom društvu koje nas okružuje. Poštovani mentori, dragi učenici, proglašavamo ovo 25. državno natjecanje iz geografije otvorenim. Zahvaljujem bivšem učeniku gimnazije Vukovaru Draganu Joviću na ovim lijepim riječima. Svim učenicima i mentorima želim da se ugodno osjećaju u našem gradu, a učenicima želim da sutra dobro riješe test i ostvare izvrsne rezultate. Također, državnom povjerenstvu želim uspješan rad. Kroz program vodili su vas Šimun Škarica I Lucija Građan.